Stvorio sam te na svoju sliku. Poklonio sam ti ovaj život da me tražiš i nađeš. Ljubim te i tako mi je stalo da mi povjeruješ. I ja sam izvor tvog života. I ja sam tvoj život. Izvan mene, moje ljepote i istine, ništavilo je opasnost i smrt. Smisao tvoga života je život u zajedništvu sa mnom. Uvijek kada se odlučuješ za dobro, odlučuješ se za mene. Traži me uvijek i u svemu i baštinit ćeš neuništivost. Život u izobilju koji sam ja. Tako sam radostan što postaješ marljivom suradnicom koja se zauzima za moje djelo otkupljenja. Želim te oduševiti svojom blizinom. Ja, tvoj stvoritelj, najbliži sam ti. Ja, koji sam sva ljepota i vječnost, baš tebe sam toliko želio. Bilo mi je toliko važno da budeš baš ti. Ja, koji sam stvorio nebo i zemlju, stvorio sam i tebe i za sebe odredio. Kada bi samo bila svjesnija ove ljubavi vječne kojom te ljubim, kojom te uvijek iznova u svakom trenutku stvaram. Ja, tvoj otac, pronašao sam te. Sada sa ovoga mjesta misli na sve one koji su još uvijek daleko od mene. Na sve one koji još gladuju i žeđaju. O mila moja, pogledaj koliko još siromaha ima koji se nisu vratili svom stvoritelju. Kada bi samo znala koliko je ljekovita moja ljubav, sve činim da mi povjeruješ. Toliko mi je stalo do toga. Želim da budeš u mome kraljevstvu, u kraljevstvu moga duha. Dođi, mila, želim da iskusiš kako sam vjeran u svojim obećanjima. Znaš li da sam ja jedini koji te poznajem i baš zato te ljubim. Moja ljubav prema tebi nikada ne prestaje. Ljubim te vječnom ljubavlju. Da samo znaš koliko dobra ti želim uvijek i u svemu dati. Ljubljena, da samo znaš kolika je radost u nebu onda kada prihvaćaš sve ono što sam ti obećao. Moja pomoć nikada ne kasni. Ljubljena moja, ja vječno stojim na vratima tvoga srca i kucam. Kada ćeš mi napokon u svim predjelima svoga života otvoriti vrata i dopustiti da ja ostvarim kroz tebe sve ono što sam naumio.
čeznem, da se tvoje srce preobrazi u mome. Mila, stojim na vratima tvoga srca i kucam. Pusti me da uđem i donesem vječnost, ljepotu, istinu, dobrotu, zajedništvo. Moj mir je s tobom.